Ja sam organizator prosvjeda Mijo Galović iz Slavonskog Kobaša. Cilj prosvjeda je svima jasan i svi znamo zbog čega je taj prosvjed. Ne želimo biti ni do sada više javnosti da stalno ponavljamo iste naše probleme poljoprivrede. Znači sve grane poljoprivredne su obuhvaćene, ispod nule sve stvarno je došlo do zadnjega, da niko više ne može nešto zaraditi na poljoprivredi i odraditi. Da ne kajem taj cirkus što je napraviti na istoku sa tim svinjama i to. To je sprdnja što uopće govore za taj novac, koliko se dali ljudima novca. To ne može niko nadoknaditi i ispraviti taj njihov gubitak. Onaj nije svjestan, ne znam, dao je za krmače, za utovljenike, taj novac, pa to je ništa. Ljudi su u kreditu danas, ljudi svi imaju kredit. Kupio je traktor, kombajn, ne znam ja šta. To je njegova djelatnost, od koje je ono tekivo novac. I oni sad misle da su oni riješili taj problem što su dali nekom buban 600 eura po krmači i dolji nekoj, to je ama baš ništa. Kao ono sad, na primjer, i u tim godinama ljudi, to sve stariji ljudi koji su sebi složili do kraja svog života šta će raditi i čime će se baviti. Godinama je uzgajao tu rasu svinja ili ne znam ja šta. Isto kako bi sad rekao nekoj ministrici, oduzet ćemo ti vašu titulu i sada ona krene ponovo na fakultet, rekla bih šta je to sad. E, to je približno tako, nešto slično, je li tako? Kod nas je mirni prosvjed, mi smo samo potpora dečkima dole na istoku koji su u katastrofu upali, jer to nas isto čeka. Znači, bolje iz daljega to pripremi se, liječi, što se kaže, nego da čekamo da to nama dođe pred vrata. Moramo reći, ovdje se radi, čini mi se, o peradarima, pretežno. Da, ljudi imaju peradarstvo i sam sam tu djelatnost, bavi se peradarstvom, imam i klaonci peradi i to sve za okružen ciklus. Sad se pojavila i ta ptičja gripa. Da, znači stalno nešto novo ubacuju gdje samo ruši seljaka i kosi. Oni će stalno dati neke nagrade, ma od toga nema ništa. Ja ne znam kako njih uopće nije stid pričati tamo na televiziju i te cifre bacati, a od toga nema ništa. Pa ljudi su ispod nule, opet ponavljam, ljudi su ispod nule. Ne vredi stalno ni kukat, treba se uvati posla i treba se to riješiti. Ali evo, ministarstvo vam je odgovorilo na sve zahtjeve i praktički sve je odbacilo. Šta sad? Tako je. Vi ovdje nećete blokirati cestu, ali šta tako sad? Zato, na primjer, meni je to prvi prosvjed. Ja sam više puta išao u prosvjede i uvijek je bio dogovor. Uvijek se postiglo dogovor. Nikad nije ono išlo do zadnjeg. Svi imamo isti cilj kod 91. godine. Svi imamo isti cilj i tu smo svi jedne zadruge i idemo na to da se to sve riješi mirnim putem. I ja mislim da će se to, neće se ispuniti, hvala Bogu, sve točke zahtjeva, ali mislim da će se naći neko rješenje da bi mogli biti svi zadovoljni. Nećete ništa blokirati, nema tu? Ne. Za sad može biti? Može biti, ali za sada mislim da nećemo s takvim stvarima baviti. A dokada mislite ostati? Molim? Dokada mislite? Koliko bude trebalo. Koliko bude trebalo, tu smo, još i danas doći jedno 7-8 traktora, imamo dole od Nove Gradiške pojačanje i tu ćemo još proširiti danas prosvjed. Tako da smo svi što se kaže jedan za drugoga, opet ponavljam, kao 91. godine, svi imamo jedan cilj. Samo još da se dotaknem da ono što govore da je to sad politička strana, ovo, ono, mediji, razumijete za taj prosvjed, od toga nema ništa. Ne želimo uopće da dođe bilo koji političar tu da se naslikava i da kupi neke pojene. Mi ovdje koji jesmo, u tim prosvjedima, ajmo reći cijela Slavonija naša, to je 80% ljudi iz seljačke stranke, iz HSS-a. 80% ljudi iz HSS-a. Znači, ako nisu sad, oni tu, njiva su djeca, sinovi, njihovi su tu uključeni. Znači, sramota velika od Beljaka. Ja mu poručujem, bolje nek se makne s ovog položaja, uništio je HSS, da više nije mogao uništiti. Kad je bio Tomčić, Ljubica, Lalić, nijedan prosvjed prošao bez njih, da nisu podržavali seljake, da nisu davali naputke, da nisu išli u pregovore, sve. Mi smo ostavljeni sami sebi. Nema nikog da to sada vodi. Mjesto je bilo Beljaku, gospodinu, da bude tu sa seljacima, da bude podrška, da ide na pregovore, razgovore. Zato ovim putem poručujem, uništio je HSS i bolje da se makne, da mi možemo se ispraviti, jer nas još ima koliko hoćete.